nama najveći problem, ono što smo procijenili da se može desiti, jeste mogućnost da pojedinci pokušaju zloupotrijebiti ovu mjeru vlade i da sredstva koja su stavljena na raspolaganje pokušaju zadržati za sebe, a ne da daju radnicima. Uradit ćemo sve da se to ne desi, ali također mislim da će biti mali broj pojedinaca koji su bili biti spremni za to uraditi.